Poštovani gledatelji, dočekali smo i taj dan otvaranje jubilarnih 75. dubrovačkih ljetnih igara. Dubrovnik je, može se slobodno reći, večeras u centru pozornosti i Libertas televizija također je tu cijelu večer uz vas. Prvo se družimo ovdje ispred sponze gdje, kao što možete vidjeti, publika je već na svojim mjestima, sve spremno za otvaranje od kojeg nas dijeli nekih 15 minuta. Nakon toga idemo u Umjetničku galeriju Dubrovnik gdje će naša Suzi Sokol razgovarati sa nizom zanimljivih gosti, od kojih su naravno mnogi zaslužni za ovih 47 dana programa. U tih skoro dva mjeseca zapravo će biti ispunjeno dramskim, glazbenim, folklornim programom koji već publika dugo već očekuje. No, čini se kako ipak dramski program onaj koji je prvi na pameti ljudima kada se ljetne igre ispomenu. Upravo zato i razgovaramo večeras prije samog otvaranja sa ravnateljicom dramskog programa igara, Senkom Bulić. Dobar vam večer i dobrodošli u program Libertas televizije. Dobro večer. Sve vas zapravo želim najaviti kao novo lice na igrama, ali zapravo vi ljetne igre ste jako dobri prijatelji. Da, ja sam dosta često igrala na dubrovačkim ljetnim igrama. Ja sam igrala i u kazalištu Marin Držić u tramvaju zvanom Žudnja. Gostovala sam sa nekim predstavama još davnih 80-ih, tako da ja sam, ne izgledam baš toliko stara, ali sam dosta stara i pamtim neke fenomenalne naslove koje sam gledala i koji su mi ostali u sjećanju i zato sam pokušala napraviti iz tih sjećanja program kao omaž tim velikim autorima i velikim predstavama, nekako spojiti tu prošlost sa današnjicom, sa velikim klasičnim naslovima, sa velikim tekstovima koji tematiziraju na najbolji način i to što se nama događa danas. Nit vodilja, već nekoliko puta smo čuli Mediteran, je li to bila prva asocijacija, kako ste došli do te ideje i kako se ona realizirala, to jest kako će se realizirati kroz idućih 47 dana? Pa Mediteran je tema koja je zapravo, koliko god djeluje općenita, je zapravo vrlo fokusirana. I Martina Filjak, naša umjetnička voditeljica, je zapravo htjela da se okupimo i da radimo program oko teme Mediterana. I to je zapravo i široko, ali nekako na neki način vrlo konkretno. Tako da smo se bazirali oko toga što se tiče i glazbenog i dramskog programa. Imamo Goldonijevu kafetariju u fantastičnoj adaptaciji Franeta Čalea, u kojem igraju glumci kazališta Marin Držić, koji vladaju dubrovačkim jezikom i koji su fantastični, duhoviti. Ja sam bila jako zadovoljna na toj probi. Predstava je naravno nije ona koju sam ja pamtila sa genijalnim Izetom Hajdarhođićem, sa Mišom Martinovićem, ali je drugačija, donosi neki novi jezik i mislim da ima neku priliku da zaživi i da dugo bude na repertuaru dubrovačkih ljetnih igara. Drugi tekst koji donosimo i koji radimo je jedan od meni najdražih tekstova, to je Ekvinoci Ive Vojnovića. Raditi nekako doći u Dubrovnik i ne raditi Ivu Vojnovića mi se čini stvarno bezobrazno. I prvo što sam htjela ja vidjeti taj Ekvinoci sjećajući se na Jupu, i to je omaž Jupi na neki način, to je njegove velikoj predstavi tamo na Lokrumu. Mi smo našli potpuno drugi prostor, ali kad ga vidite, kad uđete u taj prostor, kao da ste ušli u dramu Ekvinocija, u Vojnovićevu dramu koja donosi taj puk, koja donosi tu dramatiku, tu brutalnu snagu Mediterana, i mislim da je to isto jako povezano sa Mediteranom. A zadnja nam je premijera Oluja Williama Shakespearea, događa se na otoku, mediteranskom otoku, dakle u sjajnoj režiji, mislim u sjajnog redatelja Vite Taufera, sa velikom autorskom ekipom Alana Hranitelja, Mrla Ivanka rade glazbu, Leo Mujić radi koreografiju. Mislim da će to baš biti doživljaj, zato jer i donosi neke glumce koje nismo vidjeli često na igrama, tog genijalnog Dijaka, tog Šovagovića, Sinišu Ružića. Dovodimo neke ljude koji dugo nisu bili na igrama. Ja sam htjela da taj kreativni, autorski i glumački tim budu zaista ljudi koji su točno za te podjele.
nije bilo tu prijatelja i neprijatelja, nego samo ljudi koji mogu kao umjetnici funkcionirati u tim velikim tekstovima. Svako otvaranje igara nekako dolazi uz dozu nostalgije, pogotovo ovako jedna velika brojka. Koliko je to bio dio razgovora, koliko se bavite prošlošću, koliko budućnošću, je li to bio razgovor tijekom organiziranja? Apsolutno, to ste fantastično pitali, zato što čim nekako se sjetimo Dubrovačkih ljetnih igara, bar ja u ovim godinama, prva emocija koja se pojavi je nostalgija i sjećanja. Naravno da nas ne smiju pojesti sjećanja, ali moramo nešto napraviti s njima iz nekog respekta, poštovanja prema tim velikim predstavima, prema predstavama koje su nas formirale kao ljude, prema predstavama koje su nas napravile boljim umjetnicima, koje su nas izvele na neki put, dale nam neki kazališni jezik, mi smo dužni imati nekakvo poštovanje prema tim predstavama i moramo ih se prisjetiti. Da li je ovo pravi način, to ćemo vidjeti, ali mislim da već to što postavljamo te tekstove i da vraćamo sjećanje na sve te velike ljude kojih nema među nama, nažalost, da je to velika, velika stvar. Hvala vam puno na razgovoru, nećemo vas više zadržavati, uživajte u otvaranju. Hvala i vama, dragi gledatelji, mi ćemo također i vas pustiti da uživate u otvaranju. Mi idemo na kratki predah, ali svakako ostanite uz naš program, jer se malo nakon otvaranja i tijekom onog velikog vatrometa selimo u galeriju gdje će, kao što sam već rekao, Suzi Sokol razgovarati sa nizom zanimljivih gostiju. To je sada, za sada sve od nas, hvala vam na pozornosti, vidimo se nakon svečanog otvaranja. Tihe majske noći, ti si rekla da ćeš doći na prvi randevu. Dobar večer vam, dobar večer, dragi puče dubrovački, ali i šire. Uvjerena sam da se ovo tradicionalno naše javljanje za tarace Umjetničke galerije Dubrovnik itekako prati diljem lijepe naše, a čak i puno dalje od toga. Što reći, Dubrovačka noć je počela, u Zvanici pristižu, otvorene su 75. Dubrovačke ljetne igre. Čuli ste već ono prije u vertiru, kolega Robe Žarak je to na svoj vrlo lijepi, kako on voli reći, kulturan način učinio, a mi ćemo večeras pokušati vam biti prijatelji, pokušati doći u vaše domove, pokušati dočarati tu čaroliju Dubrovačke noći. Kako može biti drugačije nego lijepo, prekrasno, onako šušurasto i vruće. I vjerujte da onaj dobar saveznik večeras je i Moskar u svakom pogledu, jer baš je vruća Dubrovačka noć, temperatura se ne spušta, pa sam uvjerena kako će mnogi uzvanici nakon festa i tratamenta potražiti možda upravo ohlađenje, neko rashlađenje u moru ovdje na nekoj od plaža, a ima ih, Bogu hvala puno. Čuli smo malo čak i vatrometa, jedna štik proba je bila, nakon toga su i trombunjeri naravno u portu učinili svoje, a sada kažem u zvanici pomalo stižu, već iza mene možete vidjeti kako su pristigli veliki dio posebnih uzvanika i brojnih političara, ljubitelja i prijatelja grada i grada kulture i kulture uopće. Večeras ćemo pričati i sa njima, nastojat ćemo doći do naravno kulturnjaka, glumaca, pjevača, vodstva Dubrovačkih ljetnih igara, svih onih koji su na neki način involvirani upravo u ovu našu lijepu 75-godišnju priču. A ovaj naš starac se jako dobro drži, baš onako ima mlado srce i vjerujem uz te godine za poštivanje da mu ništa ne nedostaje. Što više iz godine u godinu on se onako lijepo pomlađuje. Čujete i glazbu u pozadini, za glazbu večeras, za dobro raspoloženje je zadužena Maja Grgić-Novaković, popularno nazvana Nim, tu je i Ivan Bonačić, bit će bosanove, bit će malo džeza, smutija, ugodno na taraci, ugodno i vruće. Ne znam bili vas uopće više na početku gnjavila ili opterećivala, ali ovo je za dobar večer. S nadom da ćemo vrlo brzo vam s prvim gostima doći i da ćemo provesti zajedno jednu lijepu, ponavljam, vruću, ali pravu dubrovačku noć. I
Da, zahuktava se atmosfera na taraci Vile Banac ili umjetničke galerije Dubrovnik. Zahuktava se u svakom pogledu čeja dolazi i naravno vruće. Ja to ću vam govoriti cijelu večer jer tako i tako će biti. Ja sam u društvu, pa moram ovako reći gospara, jer u gradu smo gospara, pa pozdravljam potpredsjednika vlade i ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, gospara Branka Bačića. Dobar večer. Dobar večer, dobra večer i pozdrav svim našim gledateljima. Hvala vam lijepa, zatim pozdravljam i izaslanika, ako se ne vjerujem, predsjednika Sabora, našeg župana Nikolu Dobroslavića. Evo, drago mi da smo zajedno tu. U malo ležernijoj atmosferi. A prvi put za Libertas televiziju i nadam se ne posljednji, ministar turizma i sporta Tonči Glavina. Dobar večer, dobro nam došli. Dobar večer svim gospođama i gosparima i naravno svim gostima. Hvala lijepo. Lijepo s tobom rekli, dobar večer, odmah ste rekli. Gospar Branko, ja ću malo doći ovdje kala vas za početak. Može. Evo, ako vam odgovara, naravno, pa da vas vidi malo i kamera. Otvorili smo 75. Dubrovačke ljetne igre, vjerujem da vam nije ni prvi, a ni zadnji put da ste došli, ali vjerujem da je osjećaj svaki put poseban. Pa ja mislim tamo negdje od kraja 80. Pa do danas, to su bile prve, 37. 8. ljetne igre, pa do danas malo sam ih izostao, vrlo malo, da. Ali užate li što god da i vidjet? Čak sam jednom plesao na otvaranju. Bilo je to, ja mislim, 2016. 17. sam plesao, bilo je za nas koji smo bili gore na maloj tribini, plesali smo i to mi je ostalo u glavi, evo, rado sam proplesao na tim igrama. Ja sam vam uglavnom tradicionalist i volim da mi otvaranje uobičajeno, kao što sam ja naučio gledati prije 40 godina. I? A to je bez Pometa, bez Dunda Maroja, bez Negromanta, bez Linđa, bez Držića, bez svih ovih dubrovačkih književnika, bez Gundulića na kraju, jednostavno nema otvaranja. I ja u ovakvom otvaranju, kao što je bilo večeras, sam doista uživao. Bilo mi je drago da je bila tu i naša Dubravka. A Carmen je bila večeras. Da, koja je to sjajno pjevala, tako da, evo, rekao sam na svečanoj sjednici povodom blagdana Svetog Vlaha, da je vrijeme feste, vrijeme u kojemu svatko mora doći u Dubrovnik, ko Dubrovnik voli. A sad bi se malo ispravio, pa bi rekao da 10. srpnja, ako nisu u Dubrovniku, propustio si najljepši kulturni događaj ljeta u Hrvatskoj. Evo, hvala vam lijepa, morat ćemo požuriti da nas ne bi prekinuo vatromet, i to iščekujemo svi. Evo, župane, što ću vas pitati, uopće kad ste vi ovdje i srasli s igrama, vjerujem, također pratite ih od samih početaka, koliko god vama to bilo omogućeno, jeste li vi, poput gospara Branka, na neki način ikada sudjelovali, pa makar pomagali što? Pa nisam sudjelovao, ali sam rado pratio i uživao u cijelom programu ljetnih igara, posebno u otvaranju, kao i večeras. Bilo je doista prelijepo otvaranje, imalo je jedan naglašeni domaći dubrovački štih, što mislim da je dobro. Ne znači da ni prethodni nisu imali, čini mi se da je sad malo još i naglašen, mislim da je to jako dobro. Velika je obljetnica, 75 godina, dakle, jedna ozbiljna... Godine za poštivanje. Da, i kako vidimo iz najave, ovo bi mogle biti doista sjajne ljetne igre. Vidimo puno dramskih predstava koje će biti vrlo zanimljive. Sigurno sam i kvalitetne, Ekvinoci, Kafeterija, Oluja i tako dalje. Dakle, bit će puno toga za vidjeti. Glazbeni program također je, koliko vidimo, dobar. Evo, očekujemo sjajne igre. Biće i popratnog programa, hvala vam lijepa. A vas moram pitati, evo, dok dolazeći na galeriju, kolaps je bio u gradu, dakle, turizam je na vrhuncu, a nismo nego počeli. Kako vam se čini dolazak u Dubrovnik i jesu li ovo vaše prve igre? Pa ovako, ne bih rekao da smo tek počeli, prateći rezultate Dubrovnika i Dubrovačko-neretvanske županije za cijeli ovih prvih 6 mjeseca, impresivno i najveći rast u cijeloj Hrvatskoj. Dakle, vratili smo one rezultate koje smo imali pred korone, vratili smo kompletno i avio promet, uglavnom, naravno, prepun grad, a igre su, evo, i s ovim otvorenjem večeras potvrdile svoju veličanstvenost, jer gledajući kroz povijest, igre su bile za ljude, igre su bile za puk, igre su bile jedan poseban odnos koji je prikazivao grad i stvarao jednu dodatnu vrijednost. I kad pogledate da ovi naši
gosti, dakle naši turisti koji će ovdje boraviti sljedećih 40 dana će upravo imati prilike to živjeti sa gradom, biti sastavni dio te jedne svjetske pozornice koju Dubrovnik uistinu jest, i to je ono što je nešto najvrijednije u hrvatskom turizmu, taj jedan posebni odnos koji mi imamo, jer nama gosti nisu neki tamo sakriveni sa strane i gledaju što se događa, nego žive sa našim domaćinima. Tu je Dubrovnik uvijek bio šampion, kao što je bio šampion u turizmu i mnogo puta do sada, i evo, uistinu mi je drago da sam ovdje. Zahvaljujem se i vama na pozivu, naravno našim domaćinima, i prekrasna je večer, stvarno, baš sam oduševljen. Ja vam želim da uživate, hvala vam lijepa svoj trojici i naravno sad vas prepuštam i vašim prijateljima, kolegama, domaćinima u konačnici. Uživajte u ovoj večeri, hvala lijepa, a mi se jako brzo vraćamo s novim gostima. Nakon prekrasnog vatrometa koji baš onako imao grand finale, mi imamo naravno novoga gosta. Nije uopće niti problem večeras imati goste, toliko je drage čejadi, pogotovo iz kulture, iz našega grada na ovoj taraci. A Vlaho Kljunak, ravnatelj našeg folklornog ansambla Linđo, naravno i kao sudionik ovogodišnjeg igara je tu. Dobar večer, dobro nam došao. Dobar večer, pozdrav vašim cijenim gledateljicama i gledateljima. Evo, Vlaho, naravno, Linđo kao neizostavan dio, od koga god govori o otvorenju, jer počinjemo od toga, uvijek kaže bez Linđa ne valja i ne može proći. Bilo kakva kombinacija, samo da je Linđo tu. Tako, evo, ove godine smo imali dvije točke, ili, osim onog tradicionalnog Linđa koji je, kao što ste rekli, tradicionalni dio otvaranja ceremonije. Ove godine redatelj Paolo Tišlarić pozvao i nas sa Plesokog Tradanca, tako da smo evo na samom početku, onda poslije himne imali tu točku, tako da evo smo ove godine imali duplo više nego inače. Nekako mi se čini ono što sam mogla pročitati i čuti, jako puno je i u ovih dana bilo i predigre posla i proba i generalna otvaranje igara, a već ako se ne varam preko sutra krećemo. Da. Dobro ste rekli, evo nama je stvarno zadnjih 10 dana jako intenzivno, svaki dan imamo nešto. Evo, svega 2 dana nakon otvaranja, znači u petak pozivam vaše cijenjene gledateljice i gledatelje da dođu u Park Gradac. Ove godine nismo na Revelinu, nego na Gradcu. Prva izvedba, znači 12. srpanj, petak, 21.30 Park Gradac, nakon toga smo u srpnju još 28. također u Gradcu i 3. kolovoza. A onda 21. kolovoza, znači svega 4 dana prije zatvaranja, smo ispred katedrale u Gravlju sa našom 4. i finalnom izvedbom za ovu godinu.
Vjerujem da će i ove igre ponuditi baš prekrasan doživljaj našeg Linđa, kao što je to uvijek. Za kraj, pripreme jesu li u tijeku? Dolazi nam i jesen, ali dolazi nam i jako važna godina. Tako je, da, dobro ste rekli. Evo, mi smo stvarno ove godine imali još novih točaka na repertoaru. Za iduću godinu ćemo spojiti prošlogodišnji i ovogodišnji program u jedan cjelovečerni sa pauzom 2x50 minuta. Takva nam je ideja za iduću godinu. Naravno, osim još neke stvari koje će tu biti, ali evo, to ostavimo kao neko iznenađenje za iduću godinu. Linđov 60. rođendan. Dakle, do godine, 2025. godina je godina kad Linđo slavi svoju okruglu obljetnicu, znači svakih pet, gdje se svi članovi veteranski, sadašnji, veteranski. Dobro zvuči, veteran. Samo da znate. Bože zdravlje. Da, će se skupiti i obilježiti, naravno. Pogotovo što prošla obljetnica 55. je bilo u 2020. godini, godini korone, kad smo morali sve odgoditi, kad nažalost se ništa nije dogodilo. Tako da vjerujem da su da je iščekivanje duplo želja, da je još duplo veća nego inače, tako da će to sigurno biti jedna eksplozija na obljetničkom koncertu. Kako ono i oče, ako Bog da. Amen da Bog da. Vlako, hvala lijepo. Hvala vama. Evo, čuli ste, do godine velika, važna obljetnica našeg Linđa, jednog od identiteta Dubrovnika. Kratko ćemo samo po kadrovima, dakle, pogledati što se događa na Taraci, ali i u gradu, a onda imamo već novu gošću koja nas čeka. Nastavlja se Dubrovačka noć, prvo naravno na Taraci Umjetničke galerije Dubrovnik, a onda ćemo se preseliti na Stradun gdje počinje jedan malo drugačiji pristup Dubrovačkoj noć, no o tom potom. Rekoh vam večeras na početku da ćemo imati puno razgovora, naravno da je puno čejadi iz kulture, na kraju krajeva ključi su predani glumcija, oni su ušli, a nama je došla Perica Martinović, prvo što je umjetnica, glumica, a onda naša fetiva Dubrovkinja. Perica, dobar večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima, našim dragim Dubrovkinjama i Dubrovčanima. Evo, Perica, ne možete se nikako propustiti Dubrovnik, ni kad je ono obično, a kamo ni kad je ovaj, kako ja volim reći, jedan od najdubrovačkih dana. Apsolutno, otvaranje Dubrovačkih ljetnih igara je posebno u našim srcima koji smo se rodili u ovome gradu, a posebno nama umjetnicima, svim, pa tako i nama glumcima. I mogu reći da je točno ove godine, točno 50. godina i 50 godina da sam na Dubrovačkim ljetnim igrama. Ja kad sam danas to sračunala... Čestitam. Hvala lijepa. Jedan ovako upečatljiv broj. Upravo sam se sjetila prve predstave, to je bilo u režiji Dina Radojevića. Još sam bila na drugoj godini Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu i Nozas je pozvao da glumimo Dvoranje i Dvorkinje i da budemo u glumačkoj družini u Hamletu. Evo, to je bio moj prvi radni zadatak na našim Dubrovačkim ljetnim igrama. I evo, naše igre su doživjele 75. godišnjicu, što mislim da je stvarno prekrasno. Stvarno velika stvar. Evo, neki dan u razgovoru sa Marom, naravno vašim bratom i našim glumcom i našim jezičnim savjetnikom u konačnici, koji onako drica dubrovački govor koliko gotovo može. On je više od 40 desetljeća, vi 50 godina, dakle to su stvarno lijepe godine, impozantne brojke, no dobro, ali to su samo brojke u konačnici, Perica. Ljetne igre su otvorene na otvaranju, kakav vam je dojam i gdje vas možemo vidjeti večera, u danima pred nama? Ovako, dojam otvaranja, ja sam tako sentimentalna kad su došli iz svih krajeva naši kudovi obučeni u primorke, župke, konavoke, naravno mima ja gledajući kroz ona vrata, čekajući izlaz sa s našom zastavom, Libertas da je dignemo, smo se naježile i suze su nam potekle. Evo. Ludi, ono, sentiment je u nama i to je dio nas i tome. Mislim da je baš bilo lijepo i drugačije nego svih ovih godina prije i samo moramo ići dalje. Ove godine, evo, imala sam sreću da me naš Krešo Dolenčić pozvao u Equinoccio i da igram Mario Otposte ove godine. Ali, jednoj, na jednoj posve drugoj posti. Posve drugoj posti u jednoj
rekla bi stvarno dobroj podjeli i nadam se svemu najboljemu, a od prve probe tako smo svi unutra i tako nam je lijepo na probama. Naravno, nedavne Kvinocio našega Joška Juvančića Jupe je nama još jako svjež. Igrali smo ga jedno 9 godina sve zajedno. Ovo će biti jedan drugi, drugačiji Kvinocio, ali svi u svojoj duši i srcima nosimo Jupu. On je naš drugi otac, naš mentor i naš i moj i svi glumaca koji su u ovo, sada u ovoj podjeli, a i našega Kreša Dolenčića. Tako da na neki način svi, ne prešupno, nego javno to treba izreći, posvećujemo naše Kvinocio, našemu Jošku Juvančiću Jupi. Krasno, mi ćemo o Jupi govoriti i na nekim drugim prigodama tijekom ovih igara i Mirita, stvarno Mirita. Perica, hvala lijepa, neka bude onako baš kako treba biti ovo ljeto i ove igre, neka nam žive i dalje. Ne, živio Dubrovnik i živjela naša Dubrovačka ljetna igra. Hvala lijepa, bila je to naša Perica Martinović. Naravno, kratko ćemo predahnuti, a već smo mi u lovu na sljedeće glumce. Nastavljamo mi šetnju našom Dubrovačkom noći nakon otvorenja 75. Dubrovačkih ljetnih igara. Skoro cijeli grad onako se preselio lagano na tarac umjetničke galerije Dubrovnik i sad ovdje malo odmaraju, uživaju jer pred njima je uistinu 47 dana onako odgovorne umjetnosti, ajmo to tako reći, preko 70 izvedbi što dramskih, što glazbenih, što popratnog programa. Nastavljamo sa pričom koju je započela Perica Martinović, Equinoccio. Equinoccio, nedostaje nam Zrinka, ali glavni protagonisti su tu Goran Višnjić i Olivera Baljak. Dobar večer, dobro nam došli. Dobar večer, dobar večer. Dobar večer. Vidim ja da je Maro dobro već učinio svoj posao i da taj jezik se polako savladava, ali Dubrovnik vjerujem da vam je oboma nekako u duši i u srcu kao i igre. Gorane, mislim da je ova postava i Zrinka će nam se pridružiti. Program je uživo, pa sve to možemo apsolutno. Zrinka Cvitešić kao naravno dobar večer i vama kao jedan trolist. Dobar večer vam, dobrodošli. Hvala vam, još bolje vas našli. Hvala lijepa. Dakle, govorimo o Equinocciju u jednom sasvim novom prostoru, u Posatu. I čini mi se, jeste li uopće ikada zajedno svo troje radili? Nikad. Ne. Ali ni dvoje, ni troje. Ni dvoje, ni troje. Nitko ni sa kim. Ali toliko se poznate, čini mi se da već sada to sve zvuči onako baš kako treba. Gorane, dugo vas nismo vidjeli, a davno pamtimo i Hamleta i penjanje na Lovrijenac i naravno doživljaj. Ovo je sad jedna sasvim druga dubrovačka priča. Kako je doživljavate? A još od kad smo došli u Hrvatsko narodno kazalište Zagreb, krenuli s čitačim probam, nakon prve probe sam već rekao kolegici Cvitešić da imam osjećaj kao da smo već 20 dana u probama, kao da se svi već poznajemo. Tako je bila dobra ekipa. Maro znam već dugo godina, Krešu i Pericu i tako dalje, tu izgrada naravno. Ali svi drugi koji se nisu poznavali, odjedanput je samo to krenulo. Taj rad na predstavi je bio tako lijep, tako divan, da kad smo napravili pauzu između Zagreba i Dubrovnika, falili smo, pa je bilo ono malo tekstanja, zvanja. Kad dolazite u grad, ja sam već tu, česte, dođite ljudi, alo. Kako je ovo lijepo ču, dolazite u grad, česte, Kenova, ono, ma bravo, Gorane, svaka čast. Gospođa Olivera Baljak, naravno naša nacionalna prvakinja i neizmjerno drago nam lice, na igrama je bila čak i papa, ako se ne varamo, to smo već elaborirali, da, to smo već, ali je, sad ste... Razgovarali i to lijepo podugo. Ali evo, u Equinocciju vrlo vrijedan, zahtjevan komad, neizmjerno nešto važno u našem gradu i za ovu veliku obljetnicu. Kako doživljavate, kako ste uopće u suradnji s njima i sa Krešom, naravno? Ovako, dakle, ja nisam glavno lice, ja sam žena iz puka. Ja igram Katu. Za to nije... Ovo su glavni junaci.
ali ja se jako veselim zato što je to prvi puta da, da me Dubrovnik zvao. Ona je bila koprodukcija i neizmjerno mi je sve to skupa drago i večeras ovo otvaranje. Dakle, ekipa Ekvinocija, da sad ja ne pređem priču o otvaranju, ekipa Ekvinocija je divna. I to što Goran kaže, mi smo se svi zajedno kliknuli odmah, nevjerojatno. A ono što je najvažnije zapravo imati dobru ekipu. Evo, to upravo to, upravo to. Zrinka, naravno da nje vama nije stran Dubrovnik, gledali smo sinoć generalnu probu, mi smo bili ti koji smo vidjeli probu, a ne otvaranje, jer posao je takav kakav jest, pa smo vas dočekali, ali imali ste onako šlagvort jedan lijepi na kraju. Međutim, naravno, u Ekvinociju je jedna sasvim druga uloga i nepoznato, a u stvari poznato okruženje. Koliko vam u stvari znači biti, jer igre su nešto posebno, od uvijek bile. Pa ono što je Goran rekao malo prije, jako se rijetko u našem poslu desi da u kratko vrijeme ekipa ljudi koji se ne znaju postanu obitelj. A mi smo to zaista postali. I stvarno nije bilo ni jednog dana sa trunčice ega i nije bilo ni jednog dana gdje je ovo je tvoja scena, ovo je moja, pa se ne gledamo, pa ne razgovaramo. Stvarali smo zajedno sve. Otvaranje nam je, ja mislim, došlo ko budali šamar. Jer imamo veliki teret. Radit Vojnovića u Dubrovniku. Goran i ja smo ulogama koje, ako me ne vara sjećanje, nikad nisu igrali glumci koji nisu Dubrovčani. Vrlo zahtjevno, a dubrovačka publika razmažena na dobro i zahtjevna jer želi jednostavno ono dubrovačko. Imamo mi Mara. E, ali to nam je velika sreća. Tajno oružje. Baš da. Koji nas stvarno ne pušta ništa. I kad smo usred scene i kad se plače na probi, zaustavlja probu i viče prave akcente. Tako da... A Maro ima svoju Bibliju što mu je pape, Đače, ostavio. Akcenti su svi na svome mjestu. Zato vjerujem da to sve štima. Moram vas pitati, prvo Amerika, Hollywood, pa Engleska i sad odjednom jedan mali, ali u stvari ja mislim najveći Dubrovnik. Čujte, ja uvijek kažem, to je moj hrvatski trokut. Šibenik, Dubrovnik, Zagreb, uvijek bio, uvijek ostao. Tu sam počeo, a što se tiče Amerike, Dubrovnika, kazalište je kazalište. Amerika je vezana za meni, za nekakvu kameru, za neki film, za neku televiziju. Nisam još bio na sceni kod Zrinka na engleskom jeziku, na pozornici. I divim joj se, to je poseban neki biznis, ne znam, to, meni je to stresno na hrvatskom, kao onda na engleskom. Ali već godinama mi tu šurujemo, dogovaramo se kako ćemo Šimu dovesti natrag na Lovrenac ili u grad. I evo, uspjeli smo, tako da super. Ja se nadam da ipak nikome neće večeras trebati hitna služba, ali s time smo počeli, jer doktor Kovač bi teško onaj reagirao večeras. Morali smo se malo sjetiti. Olivera, evo, zaokružit ćemo priču, prepustit ćemo vas da malo svi predaknete i odmorite, ali vjerujem već sutra ste na radnim mjestima, već sutra u posadu, kako vam se čini ova, uistinu čak je i prvi put ova nova pozornica. Naših ambijentalnih ima jako puno, ali ova je jedna nova. Ne znam, nisam bila na ovim ambijentalnim pozornicama. Dubrovačkim. Svaki kamen je pozornica. Dubrovačkim. Ali ambijentalno ponekad bude jako teško, odnosno zahtjevno. Sve zavisi o prostoru. I najčešće je problem u tome što ipak moramo imati bubice. Zbog buke, zbog larme, zbog auta, zbog svega i svačega. Ali ako imamo dobrog tonca, onda je to sve u redu. Ja uopće ne sumnjam. Hvala vam lijepa, Gorane, Zrinka, Olivera, hvala vam što ste bili u našem programu i puno uspjeha na igrama. Eto, toliko za sada od nas, ali jako brzo smo natrag s vama, dragi gledatelji. Evo nas, nastavljamo. Ja ako se derem i vičem, nemojte mi zamjeriti, i puno ljudi, puno čejadi i glazba, naravno večeras lijepo je svečano i vruće, naravno, to je highlight motiv ove večeri, ove dubrovačke noći. Otvorili smo ljetne igre, a ona koja nosi sve na svojim plećima zasigurno je nova umjetnička ravnateljica igara, Martina Piljak. Martina, dobar večer.
Dobar večer i hvala na ovako lijepoj dobrodošlici u Dubrovnik. Nadam se da ste dobro, da ste zadovoljni. Evo, ostavili smo i otvorenje iza nas. Taj prvi korak veliki je napravljen. Sad onaj niz od 47 dana treba se samo zakoturati i krenuti. Jeste li zadovoljni? Pa ja sam prije svega zahvalna. Ja sam zahvalna zato što imamo fantastičan tim ljudi koji radi u igrama, koji su zapravo na neki način javnosti nevidljivi, a koji su mjesecima zaista jako, jako naporno radili kako bi se svi ovi kotačići, ove mašine vrtili, koji će naporno raditi cijelo ljeto od naših djevojaka u uredu pa do tehničke ekipe. Oni će raditi cijelo ljeto vrlo naporno na temperaturama koje su nam dosta poznate. Kako bi umjetnici koji dolaze u Dubrovnik i koji jesu iz Dubrovnika u toj situaciji imali sav komfor i sav komoditet da daju zaista najbolje od sebe. Zaista najbolje od sebe večeras dala naša svjetska Dubravka Šeparović-Mušović, rođena u našem gradu, prvakinja Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu koja je majstralno otpjevala Habaneru pred pukom. Što se i to ne samo ovim pukom, nego ja mislim da je cijeli stradom slušao Dubravka, dobar večer i vam. Dobar večer. Carmen, ono što sam već malo prije gostima rekla, mi smo pratili sinoć na generalnoj probi, jer posao je takav i moramo vas dočekati ovdje, pa otvaranje nismo gledali službeno, ali smo čuli, sinoć je bilo vrlo posebno, dakle publika je apsolutno prekrasno reagirala, kako je to pjevati u svome gradu? Pa ja uvijek kažem da kao mala izgrada nije jednostavno pjevati u gradu i to su za mene, pored priprema, za koncert i posebne emocionalne pripreme. Jer ne zaboravite da ja na koncert idem iz mamine kuće i da je tu još jedan odnos i sa mamom, pa onda sve što taj odnos nosi, pa to su još i njezine mačke i njezin vrt. I tako da ja imam posebne emocije kad onda još i pjevam u gradu jer živim u Zagrebu i tako da svaki moj dolazak u Dubrovnik koji je vezan za pjevanje nosi puno tih emocionalnih bitki. Ja vjerujem da je teret još dodatno veći jer ja volim reći kako je dubrovačka publika jako razmažena. Ona je naučila čuti i vidjeti jako dobre stvari, posebice na ljetnim igrama. Martina, kako možda evo malu digresiju, ali u stvari i nije digresija, kako je to iz percepcije, dakle, vrhunske pijanistice i sada u jednoj sasvim drugoj ulozi. Dakle, bili ste s ove strane pozornice, a sada ste s ove druge i u stvari vučete te konce i kreirate jedan lijepi program. Ja sam u svakom slučaju u ovom trenutku Alica s druge strane zrcala. Vrlo je zanimljivo naći se u situaciji s druge strane zrcala u poslu koji zapravo godinama radim i preko 30 godina nastupam. U sličnoj situaciji ravnateljica drame Senka Bulić koja kao ja jako često, jako puno dolazila u Dubrovnik kao rado viđena gošća u različitim ulogama, u različitim nastupima, baš kao i ja. U tom smislu se vrlo zanimljivo i vrlo inspirativno naći sa te strane. S jedne strane smo jako puno bili u kontaktu i skrojili program festivala kako bi sami zaista željeli vidjeti. Jer na ovom festivalu, u ovoj ediciji, nema niti jednog jedinog koncerta, niti jedne jedine predstave koje ne bih htjela gledati. Apsolutno, ovaj festival i ovaj zadnji festival izražava i moj osobni ukus i osobni ukus Senke Bulić. Opet smo našli apsolutno zajednički jezik. Ono što nas također veže je saznanje kako je to biti u publici, ali i savjest i vrlo jasno saznanje o tome kako je biti umjetnik. Kako je to svirati, kako je to glumiti na plus 35, glumiti pred publikom koja je u 75 godina festivala i u 100. obljetnici orkestra ili gotovo 100. vidjela i te kako dobre izvedbe i u gradu koji je itekako grad kulture, koji je itekako dobro poznaje koje su se sve izvede u ovom gradu desala, koji su umjetnici ovdje bili. Ovo je vrlo kultivirana publika, ovo je publika koja zna, a činjenica da je ovo grad koji živi umjetnosti, da je ovo grad koji prepoznaje umjetnost, je tišina koja se desila kada je naša Dubrovka pjevala Habaneru od Carmen. U jednoj vrlo zahtjevnoj situaciji, svi su ju pozorno slušali, nije se čulo ni muha, to je to. Znači, apsolutno grad koji prepoznaje umjetnost vrhunske kvalitete. Ma, ovo je baš jako lijepo rečeno. Evo, Dubravka, hoćemo li vas negdje još moći vidjeti je li tijekom igara imamo kakav doticaj sa gradom ili je bilo ovo jedno lansiranje, pa onda... Pa priznajem da me je Martina pitala da li bi nastupala ove godine i onda sam ja njoj rekla
Martina, ja sam malo, dosta sam nastupala, daj sad malo odmora od mene, dajmo priliku nekom drugome, ali rado bi nastavila dalje s njom surađivati, jer je Martina vrhunska umjetnica, naša najbolja pjenistica, ona je ovako, ko što čujem, jako skromna. Ja bih htjela reći da voditi veliku karijeru i postati tako veliki umjetnik kao što je ona, treba imati neke druge alate, a ne samo dobro svirati. Ako je ona od sebe napravila to što je napravila i znalački to napravila, onda sam sigurna i vjerujem da će ona znati i festival u pravom smjeru voditi, jer ima ta znanja, ima poznanstva i ona jednim pozivom rješava sve. Koje su ovo lijepe riječi rečene večeras. Hvala vam lijepa, drage djevojke, ovako ćemo reći. Drago mi je da smo uspjeli malo popričati, ovo je tek početak naših druženja. I neka igre, ja vam to želim od srca, plove Mediteranom, koji je nekako nit vodilja ovogodišnjih, jel tako? Igara. Imamo više Mediterana nego Carmen i ljubav. Divno. Hvala vam lijepa i vidimo se. Eto, dragi naši, naravno da nije to kraj, da ćemo mi ponovno se javiti za par trenutaka. Malo pomalo ova večer, dubrovačka večer na Daraci umjetničke galerije Dubrovnik ide svome kraju. Naravno, šušura još uvijek tu ima, puno čejadi, puno zanimljivih osoba i onih u stvari na kojima na neki način leže ovogodišnje igre, koje imaju tu određenu dozu odgovornosti. Moraju imati, ako ništa, zbog brojke ispred izdanja igara, a to je 75 i nije malo. Marinka Porelo, kao pomoćnik naše umjetničke ravnateljice, dobar večer vam. Dobar večer. I naravno Senka Bulić, jako dobro znano lice ovoga grada i kao glumica i kao redateljica, ali ove godine ravnateljica drame. Dobro večer. Evo, hvala vam lijepa što ste naravno nakon svega izdvojili malo vremena, nije niti jednostavno, ali ipak ostavili smo otvorenje iza nas. Sad u stvari tek kreće ono ozbiljno. Senka, naravno da je dramski dio uvijek nekako u ono fokusu javnosti. Naša publika voli dubrovačko, voli domaće, voli Vojnovića, Držića. Evo, ove godine Goldoni kreće kao prva premijera. Čime ste se vodili kad ste odabirali program? Pa ja sam se zapravo htjela prisjećati. Ja sam htjela bila nekako melankolična i htjela sam iz neke te svoje emocije napraviti program koji je i sjećanje, ali i put u budućnost. Iz sjećanja, iz baštine u budućnost, u suvremeno. Tako da mislim da je baš onako organski program, da je topao i da nije pretenciozan, a imamo velike klasike kroz koje možemo progovoriti o današnjem vremenu i mislim da je to onaj neki moj dah koji sam ja htjela pokloniti gradu. Naravno da vam nije strana ni ova uloga, vi ste već dugi niz godina, ono što se može reći u ovom vašem svijetu, podijeljena ličnost, onako, pa ste onako multifunkcionalna, multipraktik, što bismo rekli, ali da, nije jednostavno zadržati tradiciju na što smo posebno ovdje u gradu osjetljivi, a dodati onaj suvremeni dodir, odabrati pravu i postaviti, naravno, postaj ambijentalnosti ima u gradu, ne nedostaje. Ima tu i određenih, naravno, suradnji. Jeste li zadovoljni sa svim postavljenim do sada? Interes je jako velik i dobar. Ja sam jako zadovoljna zato što su se ekipe nekako međusobno povezale. Tako produkcija sa kazalištem Marin Držić je zaživjela na puni i pravi način. To je Goldonijeva kafetarija u adaptaciji koje je napravio na dubrovački Frano Čale i mislim da je strašno duhovito. Baš me zanima kako danas funkcionira ta vrsta cinizma, ta vrsta ironije, na koji način će to današnja publika prihvatiti. Ali bila sam i na probama, sve je bilo krcato, ljudi su uživali i to Dubrovčani mogu na najbolji način napraviti, jer oni nose taj jezik, nose taj humor, poznaju taj problem, imaju taj specifičan humor. I zanima me zapravo što se dogodilo u tim odnosima ljudskim, koliko, do kojih granica se može ići u neku licemjernost, do kojih granica se može to pretvoriti u neku duhovitost, u neki način življenja, tako da sve to tematizira taj Goldonijev, a mogu reći i Čalin jezik. Mi jedno čekamo čuti onoga Gosparu Lukšu kako kaže kafu i to je ono glavno.
Evo, Marine, vas prvi put u stvari vidimo ovdje, no naravno da vi niste na hrvatskoj sceni umjetničkoj, kulturnoj, nikakav stranac, itekako od Osorskih večeri do Splita itekako ste poznati i znate u stvari srž ne posla, ali onoga što u stvari ovakva jedna manifestacija traži i treba. Što možemo možda u glazbenom smjeru očekivati, i taj program je posebno pod lupom. Pa da, evo, Senka je stvarno napravila izvrstan posao sa dramom, Martina, evo, uz moju pomoć, da tako to kažem. Mislim da smo složili jedan prekrasan program koji daje zapravo počast tom Mediteranu. Dubrovnik je na Mediteranu, a taj Mediteran je zapravo naše more, Mare Nostrum, more koje nas spaja. Taj Mediteran samo nisu evropske obale, nego su to i ove istočne obale, obale u kojima je Dubrovnik sudjelovao u trgovini, u začinima, pa čak i u glazbi. Tako da se na neki način to sve vraća u Dubrovnik, u grad, i nekako ispitujemo i kroz glazbu tu poveznicu s Mediteranom. I mislim da je to zapravo jedna dobra poveznica na taj način promatrati cijeli program ovih igara i nadam se nekih sljedećih. Ja znam da je jako nezahvalno reći ono da nešto izaberete, što biste izdvojili, jer naravno kada nešto gradite i stvarate, sve vam to bude, kako ono kažemo, ko vaša djeca, i sve je podjednako dobro, podjednako važno i drugačije, naravno, i bogatstvo je u toj različitosti. Ali ipak, ono što nam slijedi, a što biste ipak izdvojili, nešto prvo glazbeno, što je možda privlači sigurno pozornost. A je, to je stvarno, vi ste već u svom pitanju zapravo otkrili odgovor. Jer jednostavno teško, ja da sad idem nešto na brat, ja ću se sigurno zaplesti i nešto ću krivo kazat, ali zapravo osim ovog klasičnog programa, klasične glazbe, imamo jedan mali off ciklus, gdje ćemo zapravo na neki način razmotiti i druge glazbene žanrove. Tako ćemo ovo vrlo brzo za par dana imati jazz orkestar međunarodne glazbene mladeži, koji su zapravo iz svih zemalja gdje djeluje glazbena mladež napravili audiciju, doveli najbolje mlade glazbenike, radili su u Grožnjanu u centru Hrvatske glazbene mladeži, i danas su u Italiji i dolaze u razne hrvatske gradove, među ostalim u Dubrovnik. A isto tako ćemo imati, recimo, i gospa Ribica Jusić 60. obljetnicu svog rada obilježiti ovdje. A ovo se sad samo bavi nekim dubrovačkim temama. Recimo, Katarina Linjanić će dovesti Hekubu u grad, jedno viđenje Hekrube, gdje je sparila, da tako to kažem, Držića i Dolčija. Imat ćemo jedan poseban program gdje je glavni protagonist Dubrovački simfonijski orkestar, koji je posvećen Luki Sorkočeviću s praizvedbom Petra Periše Obradovića. Znači, dva dana nakon Osora dolaze zapravo u Dubrovnik. Tako da, evo, ovo su neki bljeskovi. Ali vjerujem da upravo bljeskovi, je treba stvarno uzeti knjižicu i dobro ono prolegati, što bismo rekli, u gradu, i nastojati popratiti što se više može. Senka, hvala vam lijepa, Marine također, ja vam želim puno uspjeha i da na kraju, kada budemo podvukli crtu 25. kolovoza, budete jako zadovoljni sa svim što je bilo u ovih 47 dana. Daj Bože. Da. Hvala lijepa. Eto, za sada toliko. Možda mi ćemo pokušati doći još do naše ravnateljice Ivane Medo-Bogdanović vrlo kratko i da zaključimo i ovo javljanje sa Tarace umjetničke galerije u Dubrovnik. I to je to, došli smo do samoga kraja, u stvari početka, kraja ove večeri što se tiče prijenosa sa Taraca umjetničke galerije Dubrovnik u Dubrovačkoj noći, Dubrovačkoj večeri, a početka u stvari 75. Dubrovačkih ljetnih igara, jer otvorili smo ih. Glavni odgovorni krivac s desne strane, Paolo Tišljarić, čestitamo i dobar večer. Hvala puno i dobar večer. A s moje lijeve strane Ivana Medo-Bogdanović, naravno, ravnateljica naših igara, isto kriva za sve. Dobar večer. Evo, Ivana se neće najedi, što ću prednost dati Paolu. Paolo, otvorenje je i za nas. Sinoć generalna proba koju je možda bilo teže preživjeti nego ovo večeras.
Kakvi su dojmovi? Ma sve smo preživjeli, uživali smo beskreno, malo nas je ova vrućina sve umorila, raspale su se frizure, ali uživamo u svakom trenutku, mislim da je bilo čarobno sinoć, a bilo je jako lijepo i večeras. Stvarno moram čestitati svim mojim divnim suradnicima, prije svega dirigentu Valentinu Egelu i koreografu Leu Mujicu, moj dramaturginji Antoneli Tošić. Bili smo super tim i mislim da smo napravili izvrstan posao. Sanje do sanja. Je, ovo je ipak moj dječački san i drago mi je da sam nekako danas u punom smislu ostvario. Meni je jako drago da je to tako uspjelo. Hvala lijepa. Naravno, Ivana, igre kreću tek sada, u stvari onih 47 dana ili otprilike 70-ak raznih događanja. Neću pitati o financijama, znamo da ih ima malo više i neka ih konačno za kulturu ima više. Međutim, novo je vodstvo, novo je okruženje, kako se funkcionira? Super, funkcionira novo vodstvo i uvijek je neka nova energija, neke nove priče, neki novi umjetnici, nove suradnje, inače bi bilo dosadno i građanima, ali i nama koji tu radimo. Tako da evo, veselimo se da smo jedan opet dobar tim, puno sluha i s jedne i s druge strane, da bi se bilo dobro da umjetnički bude osmišljeno onako kako to naši sugrađani zaslužuju, a i naravno onda i organizacijski. Ono što još samo moram pitati, kako prokomentirati takav interes i rasprodane ulaznice, pogotovo prva dramska premijera je tu iza kantuna, kafetarija se čeka, ja sam malo prije rekla, ona Lukšina, gospoda Lukša kafu, molim, je nešto što čekamo svi čuti. To su naslovi koje dubrovačka publika želi, ne samo naslovi, to su redatelji koji to znaju iznije, to su vrhunski glumci koji će to sve prikazati, tako da je to jedan lijepi spoj onoga što sugrađani žele, ali i s naše strane da se pobrinemo da kvaliteta bude na prvom mjestu. Ivana, hvala lijepa, naravno puno uspjeha i do nekog novoga, vjerujem vrlo skorog susreta. Hvala Ivana i vidimo se. Evo, dragi naši gledatelji, Puče dubrovački, ali kako volim reći i puno šire. Toliko od nas sa galerije. Ja bih voljela reći one stihove što je gospar Miše Martinović u pjesmi rekao: šumi lahor noćne bure mimo grada omirena, međutim niti lahora niti noćne bure, samo ona riječ sa početka vruće, vruće i vruće, ali na kraju krajeva ljeto je. Sad se spuštamo u grad, kreće dubrovačka noć, Danijela Martinović, zabava, ugođaj, festa, produljeno radno vrijeme svih ugostiteljskih objekata, pa ko može neka izvoli. Mi se ponovno naravno vidimo nekom drugom prigodom ili naravno sutra u jednom od programa Libertas televizije. Hvala vam lijepo što ste bili uz nas i doviđenja. Majske noći, ti si rekla da ćeš doći.